naglašavaju da ovu medicinsku uslugu očito bar po svemu što je jučer rečeno neće dobiti u Hrvatskoj, nego će morati ići u Sloveniju. Ovo je pitanje primjene. Ovo je pitanje primjene zakona. Imao sam prilike razgovarati sa nekim liječnicima koji kažu da je to nešto što se u Hrvatskoj itekako može napraviti. Liječnici s kojim sam razgovarao tvrde drugačije, ali pustimo to. To je pitanje koje ćete postaviti svakoj pojedinoj bolnici, je li to ikada izvela. Ali u svo dužno poštovanje, ako je u Hrvatskoj moguće napraviti složene transplantacije srca, ako smo prije par godina svjedočili da je, čini mi se, na Rebru, napravljena prva operacija na srcu malog djeteta u svijetu, onda u svo dužno poštovanje siguran sam da na KBC-u Zagreb ili na drugim KBC-ovima u Hrvatskoj postoji znanje da se može izvesti medicinski prekid trudnoće i u 23., 25. ili 28. tjednu. Nemojte mi govoriti da u zemlji u kojoj je moguće provesti transplantaciju srca nije moguće napraviti medicinski prekid trudnoće u 28. tjednu. Nemojte mi to govoriti. Ja govorim o mogućnosti, ja govorim o znanju i nek me neko demantira da mi u Hrvatskoj nemamo niti jednog liječnika sa potrebnim znanjem. Ajde, molim vas.